Koji je najbolji način kako reagirati kada ste, na primjer, roditelj djeteta s poteškoćama u razvoju i ono pokazuje tantrum ili je neposlušna pod navodnicima, znači ne uključuje se, nema motivacije, ne slijedi vas? Koji je to najprecizniji, najtočniji odgovor i zapravo postoji li onako najbolje rješenje? Ja jako puno sati provodim sa roditeljima kad mi dođu, jer većina roditelja zapinje u tome i zaista teško nam je, mislim, ljudski je da nam je teško kad imaš dijete ili kad imaš učenika, ista stvar, dolaze mi učitelji i ostali stručnjaci. Teško se ponekad zaustaviti, teško je ponekad ne odreagirati i ja kažem, glupo je tražiti savršenstvo jer savršenstva nema, ali ono što svakako možemo i vi i ja, da naučimo alate kako same sebe bolje regulirati. Zašto je to važno? Zato što se dijete u tim momentima, ne da smo mi samo primjer, model djetetu, nego se dijete koregulira sa nama. I vi morate ovdje razumjeti jednu osnovnu razliku, da kada smo regulirani, to ne znači da budemo relaxed, da budemo smireni. Ti možeš biti reguliran i ljut, jer ljudi smo, imaš emocije, dođe ti frustracija, ali ono na što trebate zapravo staviti fokus na vašu odluku, da ta odluka bude svjesna, da zdravo odreagirate. Znači, i dalje ste ljuti, i dalje ste isfrustirani, odreagirate zdravo, ono što je najbolje i za vas i za dijete u tom trenutku. I sad naravno kad ja radim s roditeljima, mi ulazim ovdje u dubine gdje idem precizno i točno dajem alate roditelju ovisno o situaciji kako sebe što bolje izregulirati. Jako mnogo utječemo mi na djecu i nemojte misliti ako dijete ima na primjer autizam da se ono ne regulira, ne koregulira sa nama. I kako se koregulira sa nama, sa našim reakcijama, sa našim ponašanjem, sa našim osjećajima, sa našim mislima, bez da ste to naglas podijelili. Djeca poprimaju, osjete. Ta koregulacija prelazi brzinom svjetlosti. Tako da je izuzetno važno kako znači, da ste vi sebe izgradili na tom polju samoregulacije. I zašto to djeca rade? Zašto se oni koreguliraju s nama? Da bi izgradili svoju samoregulaciju, da bi sutra mogli što samostalno sebe regulirati, da bi mogli ići što samostalnije kroz život. Znači, to je dio ljudskog razvoja. Koregulacija nam dolazi prvo, djeca se koreguliraju s roditeljima, s drugim odraslim osobama oko sebe, a nakon toga krenu sami u svoju regulaciju. Budite tu svjesni, vodite dijete i dajte si vremena, jer pazite, meni kad dođu roditelji i kažu Andreja, vičem, ne mogu se zaustaviti, toliko sam isfrustrirana, ili Andreja, stavljam sve na kompletni ignor, ili fizički mi pobjegne i udarim dijete. Znači, ima raznih reakcija koje mislim da ne prenose zdrave poruke djetetu s poteškoćama, dapače, one izazivaju još veći damage, znači još veću ranu, kako bismo mi to rekli, kod djeteta. I ono što isto vam želim ovdje reći u ovom videu jeste da onda šta se dešava vrlo često, roditelj nije izgradio ili učitelj, edukator nije izgradio samoregulaciju kod sebe, da se može regulirati kad dođu izazovne situacije što zdravije, što svjesnije, i onda odreagira, na primjer viče na dijete i prođe sve to. Ali onda roditeljima ili učiteljima ostaje ta grižnja savjesti. Ostaje im većinom to kao neka onako neki kiseo osjećaj, neki osjećaj koji nam nije drag. Znači, ta grižnja savjesti, zašto sam to uradio? Nemojte gubiti vrijeme u tom začaranom krugu, znači da niste regulirani, da uradite to ponašanje
i da onda idete na treći korak, grižnja savjesti, i da to ide u krug. Ja vas ovdje pozivam da malo razmislite o toj temi. To je jedna tema o kojoj čovjek treba tišinu da je potpuno shvati, da donese odluke kako, na koji način će krenuti od sebe samog, jer da bismo taj dio mijenjali, mi moramo krenuti ne od djeteta, nego od vlastite regulacije. Imate li bilo kojih pitanja, zapinjete li koje su vaše vizije oko te teme, slobodno mi pišete, baš me zanima kako se osjećate i ili vam regulacija ide lako ili vam ide teško. Hvala što ste pratili ovaj video i više o mom radu možete saznati na mojoj web stranici u opisu profila.